Nuovi video, stottona, bombona. Opično sam da žena izvica u ubicu. Jesi smije ući, tu je sve mokro. O, ime koliko sija čovječe. Koliko sve sija. Lijepo ste to pomeli, svaka čast. Hvala. Svaka čast. Svaka čast. Da, sad odavde, da, i malo mu daj tu sa strane, isto te vidiš kako se ne, ovdje tu sa strane. Lijepo pometeno do zadnje vrvice i roka je sve pometeno, polizano. Svaki komadićak i ovdje se roka.